Pa prije svega nije dobro, čak je neprimjereno, da ne kažem nedopustivo, da se hrvatski vojnici, časnici i dočasnici Hrvatske vojske, pa ako hoćete i načelnik glavnog stožera, spominju u kontekstu, kako to je danas spomenuto u uredu predsjednika Republike Hrvatske. Ono što je važno, svi se moramo, uključujući predsjednika Republike Hrvatske, uključujući i načelnika glavnog stožera, pa i ministra obrane, moramo zadržati Ustava i zakon. Kada je u pitanju su financijski izdaci, rashodi ministarstva, neovisno radi li se o nabavci Rafala, dakle borbenih zrakoplova, radi li se o izgradnji, uređenju pojedine vojarne, radi li se o praktično najjednostavnijim fakturama, troškovima, kao što su putni troškovi, obračun dnevnica, stražarine ili terenskog dodatka, moramo se držati zakona, prije svega zakona o fiskalnoj odgovornosti. A zakon o fiskalnoj odgovornosti, da je odgovorna osoba za troškove ministarstva obrane, ministar obrane. Prema tome, nije dobro pokušati zaobilaziti u plaćanju svih tih troškova, pa ako hoćete i tako, to sam malo prije spomenuo, tako jednostavnih faktura kao što je putni račun i dnevnica, zaobilaziti osobu koja je temeljem zakona o fiskalnoj odgovornosti odgovorna. Ovaj pokušaj da se temeljem zapovjedi preko načelnika glavnog stožera zaobiđe ministra obrane nije dobra i nanosi štetu prije svega načelniku glavnog stožera. Tako i na taj način. Na taj način mislim da trebamo postupati svi, držati se Ustava zakona, a kada u pitanju su financijska sredstva, iznimno važno zakona o fiskalnoj odgovornosti odgovorne osobe je jedini način kako je moguće djelovati. Sam to već odgovorio, dakle u svom uvodu, da nije dobro da se bilo što, bilo kakav odnos, nerazumijevanje ili nesuradnja, kako god hoćete, pelama preko leđa hrvatskih vojnika. Ja sam uvjeren da će se, kad su u pitanju dnevnice i troškovi, i posao kojega su vojnici, pa ako hoćete, i pripadnici zaštitno-počasne bojne odradili, da će nam za to biti, će ta njihova naknada biti regulirana. Na koji način? Ja nisam ministar obrane, pa s tim detaljima nisam upoznat, ali sam vam vrlo jasno rekao da se mora poštivati da je osoba koja potpisuje i koja je odgovorna za financijsko poslovanje ministarstva obrane, što onda uključuje i stožer, što onda uključuje i troškove Hrvatske vojske, jest ministar u konačnici, ministar obrane. I tu činjenicu treba poštivati. Znači li to da će ministar popustiti, da će dnevnice biti isplaćene? Nisam to ja rekao. Ja sam rekao da se nadam da će se svakom vojniku koji je otišao na teren, da će mu se svi troškovi isplatiti. Ali to ne znači da će ministar obrane postupati suprotno zakonu. Koja je druga zakonska osnova? Zakonska osnova da se takvi troškovi i dnevnice mogu isplatiti tek temeljem odluke koja je propisana u zakonu o izvršavanju proračuna. I to je ono što vam mogu reći. A detalje će, o tome više u moru. I načelnika glavnog stožera da pojasni na koji način ga maltretira, ne znam već kako ste rekli, ministar obrane. Ja sam malo prije rekao da se svi sudionici, pa tako i načelnik glavnog stožera, trebaju držati Ustava i zakon o obrani. U kojemu je zakonu, a koji je usput bude rečeno, donesen u vrijeme kada je predsjednik Republike bio predsjednik Vlade, kada je ministar obrane bio Ante Kotromanović, propisano je kako i na koji način stožer oružanih snaga i Hrvatska vojska postupa u miru. Prema tome, tamo su jasne nadležnosti i predsjednika Republike Hrvatske i ministra obrane. Ono što
smo već puno puta čuli, ministar obrane se u potpunosti drži zakona o obrani. I to je nekoliko puta naveo i svaki puta poziva i predsjednika i načelnika da su se dužni držati zakona. O tome što je i na koji način morat ćete upitati načelnika. Što se